Lider najutjecajnije opozicione stranke u Hrvatskoj, Hrvatske demokratske zajednice, Tomislav Karamarko, smatra da bi Srbiji trebalo uskratiti bezrezervnu pomoć u priključenju Europskoj uniji zbog načina na koji je njen pravni tim u Međunarodnom sudu pravde u Hagu odgovorio na hrvatsku tužbu protiv Srbije za genocid. Srbija se služi nedopuštenim sredstvima u svojoj odbrani jer Oluja nije bila akcija etničkog čišćenja, nego legitimna akcija oslobađanja okupiranog područja od okupatora, objašnjava Karamarko. Smatram da hrvatska vojna operacija Oluja nije bila ni legitimna ni legalna akcija, nije bila legalna iz razloga što je Hrvatska napala područje koje je bila pod zaštitom Ujedinjenih nacija, a nije bila legitimna iz razloga što je cilj hrvatske operacije Oluja bio da uništi dio srpskog naroda koji je živio na području Krajine. Glavni dokaz genocidne namjere da se unište Srbi prema našem pravnom timu u Hagu jesu upravo transkripti sa sastanka Tuđmana sa hrvatskim vojnim vrhom kada je napravljen plan za operaciju Oluja, a posebno njegova izjava da Srbima treba zadati takav udarac da praktično nestanu.